Na parceli šumskog gazdinstva Sjemeć na Borikama kod Rogatice zasađena je prva plantaža pančićeve omorike sa 1500 sadnica. Ovo je nastavak projekta od prije 2 godine kada je na lokalitetu Tesla kod Rogatice prikupljeno sjeme sa preko 100 stabala. Nakon što je sjeme sakupljeno prije 2 godine, ono je ručno dorađeno uz adekvatna ispitivanja kvaliteta i klijavosti. Sadnice su proizvedene u Centru za sjemensku rasadničku proizvodnju u Doboju u kontrolisanim uslovima. Onda smo izvršili sjetvu u kontejnere koristeći najmodernije tehnologije sjetve i održavanja, odnosno proizvodnje takvog sadnog materijala. I zaista smo jako mnogo brinuli o tim sadnicama, redovno ih mjerili, redovno ih pratili. I na kraju smo došli do ovih sadnica starosti odgovarajuće da se iznesu na teren i posad. Svaka sadnica ima određenu markaciju i potrebno je da se postavi na tačno određeno mjesto. Kolege iz radnici šumskog gazdinstva naprave rupu, a mi u nju ubacimo sadnicu, zagrnemo zemljom. Šumsko gazdinstvo Sjemeć iz Rogatice će brinuti o sadnicama, slijedi navodnjavanje i zagrađivanje parcele. Ova parcela je prvo morala biti iskrčana sa svim koje su bio korov i ostalo. Onda je izvršeno jedno dubinsko oranje, posle toga frezanje ovog zemljišta, uravnjavanje i priprema za sadnju. Pančićeva omorika je ugrožena vrsta i raste samo u slivu Drine i zbog toga se mora sistemski pristupiti njenoj zaštiti. Svaka je obilježena, za svaku sadnicu se zna tačno koja je majka, gdje je porijeklo, gdje je sakupljeno sjeme, geografska širina i dužina na poziciji materinskog stabla. Ovo su odlični depoji ili baze ili osnove gdje možemo sačuvati genetički materijal u slučaju da određene naše populacije pogodi određena katastrofa, da tako možemo iz ovih depoja izvući genetički materijal i vratiti ga tamo gdje imaju mjesto. Tokom narednih 15 dana bit će zasađene još 2 plantaže pančićeve omorike u Srebrenici i Višegradu.